Djevojka pronađena mrtva jučer u Docu Donjem definitivno je nestala studentica iz Trilja Kristina Šušnjara. A u Trilju je kolegica Preljvukić. Sofija, koje su posljednje informacije? Pa Petre, treba prije svega reći da se upravo nalazimo na Triljskom mostu, na mostu gdje je Kristina Šušnjara zadnji puta viđena živa u subotu navečer kada je stopirala prema Sinju gdje se dogovorila sa svojim prijateljicama. Informacije stižu sa patologije, nažalost obitelj je jutros bila na identifikaciji. Kristinu nisu mogli niti prepoznati zbog promjena koje su nastale, no kasnije je nažalost ipak policijskom metodom uzimanja otisaka prstiju potvrđeno da je riječ o Kristini. Otac je naravno slomljen, danas je sa njim razgovarao naš kolega Gordan Vasi, svjedočeći o tuzi cijele obitelji, naravno i o šoku mještana u Trilju, pa pogledamo njegov prilog. Teško, neopisivo, nezamislivo. Još ja ne vjerujem. Crne slutnje pokazale su se istinitima. Tijelo ubijene djevojke pronađeno jučer kod Dolca Donjeg je tijelo nestale 21-godišnje studentice Kristine Šušnjare. Jedino me je drago da se našla tako kako je se našla, nego da se nije našla nikako. Pa mi to bila još veća muka. Ovako znam da je kod mene, da će biti sa mnom. A cijeli, dok se ja živ, bit će i ona u mojim mislima i u mojim pokretima. I u moj želj. Shrvani otac smogao je snage za razgovor s nama, sjećajući se svoje Kristine onakva kakva je bila. Ponosan sam na nju kao otac jer je u svakom momentu znala izlaz, pomagala, bila je skromna, nije zahtijevala noliko i uvijek je zahtijevala ono manje nego što bi nam se moglo pružiti. I uvijek pitala, moš li ti to, tata, ne moraš mi davati toliko. Kristina je bila izrazito vesela djevojka koja je obožavala poeziju i glazbu, a i sama je pisala pjesme. Ovo obožavam slike. Vidite, ko lutka, ove očice, ko da nisu njezne. Cijela Cetinska krajina je potresena i zgrožena ovim monstruoznim ubojstvom. To je žalosno. To je žalosno, to je posle Bešlići ovo da se događa ovdje na našem području. To nikada se to nije događalo, eto vidite. To je nažalost eto, drugi slučaj u ovoj krajini. A možda će se i otkriti, ali sumljan, to je teško se otkriva. Istina je da su u šoku, nevjerici. Istina je da je ovo monstruozan zločin. Eto, svi stanovnici ovoga podneblja, općine Tri se nadaju da će taj zločin biti rasvjetljeni. Cetinjani ipak vjeruju da će počinitelj biti uhićen i kažnjen, iako ni jedna kazna neće biti dovoljna za ovakav zločin. A Sofija, što kaže policija? Pa policija u interesu istrage vrlo škrto prenosi podatke sa patologije. Ono što saznajemo govori o iznimno brutalnom ubojstvu. Naime, čini se da je nesretna Kristina, osim što je izudarana po glavi, čak izbodena i nožem. Naravno, to sve tek treba potvrditi, a kako je djevojka pronađena gotovo naga, od početka se spominjalo i silovanje, no tek trebamo saznati informacije o tome, treba pričekati i kemijske analize. No, sve ovo skupa prati policija da nam nastavlja istragu. Razgovarali su sa čak 60 građana sa šireg područja, no među njima za sada nema osumnjičenih. Naravno, cijeli ovaj slučaj odmah je podsjetio na slučaj ubojstva Anđele Bešlić iz 2002. godine, koji je iznimno potresao ovaj kraj. O tome je danas prilog napravila naša kolegica Kristina Tešija, pa pogledajmo. Nije čudno što se nakon novog mučnog ubojstva u Sinju postavilo pitanje serijskog ubojice. Je li Ivan Bulj doista ubio Anđelu Bešlić ili se pravi ubojica još slobodno šeće, nagađaju Sinjani. Strah je velik, a kako i ne bi bio kad su slučajevi gotovo identični. Anđela Bešlić i Kristina Šušnjara nestale su na istom području. Obje su izudarane neutvrđenim predmetom, najvjerojatnije obje i silovane. Pronađene na nepreglednim dijelovima kamenjara, Anđela prekrivena granjem, Kristina jaknom. Neslužbeno doznajemo, policija je u potrazi za ubojicom razgovarala i s Pavlom Buljom. Mi ne bi govorili konkretno od imenima osoba koje će biti obuhvaćene ovom obradom ili koje su već u tijeku, znači, međutim, vjerojatno ćemo obavljati razgovore sa daleko više osoba sa ovoga područja, a i šire. Obitelj Anđele Bešlić ponovno prolazi dramu. Novi slučaj, kazali su nam u telefonskom razgovoru, vratio ih je 6 godina unatrag. Policija ih je i ovaj put kontaktirala. Anđelin otac Ivan Bešlić smatra kako nije riječ o istom ubojici. Ubojstvo je tvrdi kopirano kako bi se istraga usporavala. A prije 6 godina istraga je bila najpoznatija po propustima policije. Ovaj put je, čini se, drugačije.
Ovdje nismo prepustili ništa slučaju. Znači, temeljito smo izvršili očevid uz normalnu pomoć kolega koji su pristigli iz MUP-a, odnosno ravnateljstva policije. I isto tako smo i pristupili detaljno pretragi samog i užeg i šireg mjesta događaja. U policiji uvjeravaju kako će slučaj privesti kraju i kako će ubojica biti pronađen. Sofija, rekla si, policija je tražila, ali i dalje traži pomoć građana. Da, pa Petra, ne znam da li mi možemo to sad vidjeti u kadru, ali ovaj most je iznimno prometan. Ovo je sjecište u mjestu. U subotu navečer, kako je okružen kafićima, mora biti da je ovdje bilo očevidaca. Spominjala se čak informacija da je netko dojavio policiji kako je Kristina odbila ući u jedan golf imotskih registracija gdje su sjedila dvojica muškaraca, no to je za sada još neprovjereno. Ne znam se ima li ta informacija ikakve veze sa slučajem, no činjenica je da je ovo sjecište brojnih pravaca, da će policija teško suziti krug sumnjivaca, tako da su informacije koje dolaze od strane građana iznimno vrijedne. Policija moli za svaku dojavu kako bi eto konačno uhvatila ovoga iznimno brutalnog ubojicu mlade djevojke. Bila je ovo Sofija Preljukić iz Trilja.